pritužbu Jandrokovića na sve nas javno šedila kante. Prvog suda i kaznenog predsjednika u cijelosti podržavam, to je bio jedini način da pravosuđe pročisti svoje redove. Na neki način su objavom kompromitirajućih informacija o Ivanu Turudiću svi suci postali na neki način kompromitirani, svi su bili stigmatizirani zbog onoga što je radio jedan od njih. Neovisno o tome kako će dalje biti sudbina Ivana Turudića, naše pravosuđe mora početi raditi svoj posao i čistiti kukolj iz vlastitih redova ako želi vratiti povjerenje građana. Suci su ti koji moraju između sebe uspostaviti standarde etike i te standarde nametnuti svima, jer nečastan sudac ne može biti sudac, ne može biti među njima. Evo sad kaže Gordana Jandroković da je to međusobno podmetanje. Kakva sramotna izjava čovjeka koji je trenutno predsjednik Hrvatskog sabora. Poistovjećivati ili izjednačavati situaciju u kojoj se nalazio Radovan Dobronić sa ovim o čemu mi danas razgovaramo u kontekstu Ivana Turudića je skandalozno. Ivan Turudić se sastajao sa osobom iz krim miljea, sa osobom koja je dan danas bjegunac od hrvatskog pravosuđa. Vrlo vjerovatno mu je dostavljao privilegirane povlaštene informacije, vrlo vjerovatno mu je pogodovao u tom kaznenom procesu kako bi uopće i mogao pobjeći preko granice. To je ono što se stavlja na teret Ivanu Turudiću. S druge strane, Radovan Dobronić je bio prijavljen zato što nije ispunio nekakvu administrativnu normu. A pritom je jedan od ključnih elemenata njegovog programa kada se kandidirao za predsjednika Vrhovnog suda bio taj da suci ne mogu biti mjereni kao da rade na traci i da nije isto riješiti 100 istovjetnih jednostavnih predmeta ili riješiti jedan predmet kao što je to bio slučaj Franak, kao što je to bila tužba protiv 8 banaka. On je htio da se suci vrednuju po kvaliteti njihovih presuda i htio je da se smicalicama i tim administrativnim začkoljicama ne nabija norma, da se ona ne zloupotrebljava kao mjerilo kvalitete nečijeg rada. Ali kad sam već kod te izjave Gordana Jandrokovića, ona zapravo pokazuje što je HDZ napravio ovoj državi. Osim što je obezvrijedio njezine institucije i njezina tijela, osim što je državu okovao korupcijom, ono najgore je to što je slomio moralni kod, moralni sustav u svima nama. Za HDZ je sve to skupa isto. Za HDZ je to što postavlja čovjeka koji je svezan s kriminalom za glavnog državnog odvjetnika nešto na što bismo svi trebali pristati, eto, jer to HDZ-u trenutno ide u prilog, jer će kao takav i Andrej Plenković biti malo zaštićeniji od izglednog kaznenog progona. A kada govorimo o tome je li to mobilizacijski moment za naše građane, hoće li građani prepoznati tu prijetnju, tu opasnost koja sija iz Ivana Turudića, uvjerena sam da hoće. I da se na kraju samo osvrnem zašto prosvjed na Markovom trgu, godinama ukazujem da je Hrvatska oteta država, da je otela jedna politička partija. Prema tome, ako su nam otete institucije, onda je red da građane pozovemo da dođu tamo gdje se te institucije nalaze. Ovaj prosvjed za mene znači vratite nam institucije da doista mogu obavljati onaj posao i služiti svrsi kako bi to trebalo, kako to u Ustavu i u zakonima piše.